Srdačan pozdrav poštovani gledaoci, dobrodošli u novo izdanje Hronike općine Hadžići. Dodjela općinskih priznanja, šestomartovska plaketa i zahvalnica općine Hadžići za 2013. godinu. Dodjela sportskih priznanja istaknutim sportistima i sportskim radnicima, te izvanredan nastup hora sastavljenog od 400 učenika osnovnih škola sa područja općine Hadžići obilježili su svečanu sjednicu općinskog vijeća održanu povodom 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine i 6. marta Dana općine Hadžići. Vijećnicima i načelniku općine Hadžići u novoizgrađenoj multimedijalnoj sali na svečanoj sjednici pridružile su se brojne zvanice iz javnog života Hadžića, susjednih općina, grada Sarajeva i kantona Sarajevo, te prijatelji iz Turske. Skup je pozdravio predsjedavajući općinskog vijeća Adnan Proha, dok su za svečani muzički ugođaj bili zaduženi ansambl Sultan Mehmet Fatih i hor hadžičkih osnovaca pod dirigentskom palicom profesora Mehmeda Bajraktarevića. Hadžići u svoje lično ime, najiskrenije vam selamim i pozdravljam. Dobrodošli na današnju svečanu sjednicu općinskog vijeća Hadžići, a koja se održava u povodu obilježavanja 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine i 6. marta Dana općine Hadžići. Tradicionalno općina Hadžići, 1. mart, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine i 6. mart, Dan općine Hadžići, obilježava raznim aktivnostima. Tako su delegacije zvaničnika općine Hadžići, predstavnici boračkih populacija, porodica, šehida i poginulih boraca, te građani općine Hadžići posjetili i položili cvijeće na šehidska mezarja Kovači, Ivan, Pazarić i Mohine. Spomin obilježja u Tačinu, Pazariću i Hadžićima. Načelnik općine Hamdo Jubović u svom govoru podsjetio je na činjenicu da su Hadžići sa 6.000 zaposlenih i desecima privrednih subjekata do rata bili jedna od najrazvijenih općina Sarajeva. Po reintegraciji svi privredni objekti i infrastruktura bili su uništeni. Najmanje 2500 kuća i stanova bili su potpuno devastirani, a neka naselja do temelja porušena. Za 17 godina u privredu na našoj općini investirano je 400 miliona maraka i otvoreno je nekoliko hiljada radnih mjesta. No još 6.000 ljudi je prijavljeno na biro za zapošljavanje i naš glavni cilj je riješiti ovaj problem kroz projekte razvoja turizma i proizvodnje zdrave hrane. To ćemo postići kontinuiranim stvaranjem uslova za privredni, industrijski i ekonomski razvoj sa akcentom na razvoj turizma. Određeni projekti su započeti i njihove efekte ćemo, nadam se, vidjeti već početkom ove godine, kazao između ostalog načelnik Ejubović. Danas je prilika svim Hadžićanima čestitam 6. mart, dan općine. Evo, ove prilike ove godine, 6. mart, dočekujemo u boljim uslovima, otvaramo jednu prelijepu multimedijalnu salu koju danas predajemo na upotrebu našim građanima, naročito na našoj omladini, da se njome služi da u zdravlju i rahatluku dočekaju mnogo 6. martova u boljim i ljepšim uslovima nego što je to bilo do sada. Budućnost je pred njima, a mi zajedno sa njima i gradimo način koji će njima najljepše i najbolje odgovarati, stvarajući uslove za ekonomski, industrijski, privredni razvoj i stvarajući uslove, ono što je sad tendencija, za jedan bum u razvoju turizma, što se nadam da će uspjeti već početkom ove godine. Odlukom općinskog vijeća dodijeljena su priznanja, šestomartovska plaketa i zahvalnica općine Hadžići za 2013. godinu. Dobitnici pojedinačne plakete su Ejub Hujić i Eldar Čomor, a kolektivni Telefon gradnja d.o. Hadžići. Zahvalnica općine Hadžići dodijeljena je i Mirsadu Đaliloviću, Šačiru Tabaku i Ini Ozdić. Posebno počasno priznanje zaslužnim kolektivima i pojedincima koji nemaju sjedište
odnosno boravište na području općine Hadžići, dobio je dr. Serdar Kalajči, načelnik općine Meram iz turskog grada Konje. Ja sam jako sretan što se nalazim ovdje i svaki moj dolazak, ja sam sve više osjećam kao dio ovog mjesta. I sa zadovoljstvom smo zaista i proveli i otvorili ove projekte koji su iza nas. Kao što sam rekao u govoru tamo na Bini, mi imamo mnogo bratskih općina, ali kao što sam i tamo rekao, općina Hadžići u našim srcima i našim očima zaista ima jedno posebno mjesto. Mi smo jako sretni zaista kada dođemo ovdje i mirni se osjećamo. Ali pomalo smo jeli nesretni u periodu kada otiđemo do sljedećeg dolaska, iščekivajući naravno u želji da što prije dođemo ponovo ovdje. Dodijeljena su i sportska priznanja najuspješnim sportistima i sportskim kolektivima za 2012. godinu. Najuspješniji sportista je Anes Bečirević, a najuspješnija sportistkinja Ajla Rizbegović. Najuspješniji sportista invalid općine Hadžići u 2012. godini je Dževad Čović. Najperspektivniji sportisti su Amina Lokvančić i Damir Sadiković. Za najuspješnijeg trenera priznanje je dobio Amir Hadžović, dok je najuspješnija ekipa tekvando klub Zlatni Ljiljani Hadžići. Krajem mjeseca februara održana je četvrta redovna sjednica Općinskog vijeća Hadžići, koja je obuhvatala 5 tačaka dnevnog reda. U nastavku slijedi izvještaj sa pomenute sjednice. U prvoj usvojenoj tačci informacije o stanju sigurnosti na području koje pokriva policijska stanica Hadžići za period od 1.1. do 31.12.2012. godine stoji da je bezbjedonosna situacija na području koje pokriva ova policijska stanica na zadovoljavajućem nivou, analizirajući pokazatelje kriminaliteta, javnog reda i mira i sigurnosti saobraćaja. Druga tačka je bila odluka o dodjeli općinskih priznanja. Radi se o šestomartovskoj plaketi koja je podijeljena u dvije faze. Znači imamo kolektivnu i dvije pojedinačne. I imamo zahvalnice općini Hadžići. Druga odluka jeste dodjela posebnog počasnog priznanja, gdje je za prijedlog, interesantno je da je za prijedlog prošao dr. Serdar Kalajči. On je načelnik općine Meram, znači grada Konje u Republici Turskoj, koji je svojim angažmanom na području općine doveo do implementacije raznih projekata, između ostalih jedan je izgradnja ambulante u Binježavu, izgradnja jerbola sa najvećom zastavom na kantonu, vjerujem i u federaciji, na Bambrdu iznad Hadžića i izgradnja dječjeg igrališta, odnosno parka u centru Hadžića. Druga jeste jedna statutarna odluka, radi se o dopuni statuta općine Hadžići, a radi se o nazivu naseljenih mjesta na području koja je bitna sad za mjesec mart, gdje idu izrada biometrijskih ličnih karata. Znači, pa su u tom nazivu bitna nazivi naseljenih mjesta. Znači, da građani ne bi imali problema sa nazivom, jer su sad utvrđene granice i nazivi naseljenih mjesta. Na četvrtoj redovnoj sjednici Općinskog vijeća Hadžići, između ostalog, usvojen je i zaključak kojim se Komisija za odlikovanja i općinska priznanja zadužuje da pristupi izmjenama odluke o utvrđivanju priznanja i nagrada općine Hadžići i pravilnika o kriterijima i mjerilima za dodjelu općinskih priznanja. Projekt koji rješava pitanja vodoopskrbe, odvoda i prečišćavanje voda Vacan i u Hadžićima je nastavio svoj put po Federaciji BiH. Nedavno je predstavnica Federalnog ministarstva poljoprivrede i vodoprivrede i šumarstva Sanja Terzić prezentovala ovaj projekat načelniku općine Hadžići Hamdije Ljuboviću i njegovim saradnicima. To je projekt koji za područje Federacije Bosne i Hercegovine finansira i sufinansira Evropska investiciona banka i Evropska komisija, a koji vrijedi 121,3 miliona eura. Načelnik općine Hadžići zajedno sa svojim saradnicima dao je zeleno svjetlo da općina Hadžići može pristupiti ovom projektu i u toku je priprema projektne dokumentacije. Projekat Vatsan je najveći projekat za rješavanje problematike iz oblasti vodoopskrbe, rješavanja kanalizacionih problema i prečišćavanja otpadnih voda.
Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva u okviru svojih službi i tijela ima angažovanu jedinicu koja implementira ovaj projekat u Federaciji BiH u kojoj je uključena 21 općina, a ukupna vrijednost iznosi 121 milijun eura za područje cijele Bosne i Hercegovine koje može iskoristiti i općina Hadžići. Na sastanku u Hadžićima istaknuto je da je cilj projekta da građani u 21. stoljeću imaju ekološki čiste sredine, uredno vodosnadbijevanje, čiste rijeke i zdravi život. Zadatak službe za civilnu zaštitu općine Hadžići prvenstveno se bazira na pripremi programa zaštite i spašavanja od prirodnih i drugih nesreća, ali predlaže i mjere za unapređenje organizovanja i osposobljavanja civilne zaštite. U proteklom periodu uspješno su se, kako ističu iz službe, suočavali sa brojnim problemima poduzimajući adekvatne mjere. Osnovna funkcija službe civilne zaštite bazira se na zaštiti života i materijalnih dobara na području općine Hadžići. Najveća opasnost, kako navode iz službe, predstavljaju požari i zagađenost teritorije minsko-eksplozivnim i neeksplodiranim ubojnim sredstvima. U tom smislu je napravljena i procjena ugroženosti, napravljeni su planovi zaštite, a ono na osnovu čega je napravljeno je zakon o zaštiti spašavanja ljudi i materijalnih dobara, koji je univerzalan i na osnovu kojeg mi radimo. Često se desi da imamo manje izlijevanje rijeke Zujevne ili potoka, međutim to su male rijeke, mogu da nanesu štetu, međutim nema neke opasnosti po život ljudi, mogu da budu ugrožena materijalna dobra, ali uglavnom je to ograničenog karaktera. Nedavne februarske obilne kišne padavine u Hadžićima nisu prouzrokovale veće probleme, jer se preventivno i na vrijeme djelovalo. Mi smo se pripremali za ove poplave, radili smo određena produbljavanja riječnih korita tamo gdje su bile kritične tačke, tako da na rijeci Zujevni, na rijeci Bijeloj, koji su ovdje najveće, nije bilo nekih problema. Nedavnim obilaskom uočili smo da je moguć problem na rijeci Bijeloj, mi smo preduzeli mjere, obavijestili općinskog načelnika i to ćemo riješiti, najvjerojatnije riješiti. Međutim, generalno, tamo gdje dolazi do izlijevanja potoka, s pravom mogu reći da je u pitanju ljudski faktor. U toku 2012. godine, kada je bilo proglašeno stanje prirodne nesreće prouzrokovano obilnim snježnim padavinama, na području ove općine napravljene su veće štete. Bilo je štete, Komisija za procjenu štete odradila svoj posao, negdje oko 750-800.000 maraka sveukupno je bilo štete, od toga je u privatnom sektoru možda oko polovina. Sve je to uredno odšlo u kantonalnom štabu civilne zaštite i tamo se dalje vodi procedura. Prema našim saznanjima, ovih dana će da zasjeda kantonalni štab
koji će prihvatiti ili neće prihvatiti te procjene i shodno tome uputi Federalnoj upravi za civilnu zaštitu. Ono što ja mogu reći da opština Hadžić svojim sredstva ne može, nije u stanju da isplati štete, znači mi smo oslonjeni na kanton, odnosno na federaciju. Ono što, gdje bi ja predložio, ja ću nastojati na tome da se više radi na pobuđivanju svijesti, da ljudi saznaju šta je to civilna zaštita, jer se često nama ljudi obraćaju sa zahtjevima koji nisu u našoj nadležnosti. Često smo, da ne kažem prisiljeni, nego u interesu ovih građana, izađemo na lice mjesta, sami rješavamo problem ili u koordinaciji sa nadležnim službama ili institucijama, pravnim licima, čija je to nadležnost, koordiniramo, radimo, tako. Uglavnom, što se tiče nas, sve informacije koje mi šaljemo općinskom vijeću, koje šaljemo dalje, nema nekih problema, možemo konstatovati da smo zadovoljni. Kako ističe gospodin Dupovac, na području općine Hadžići u proteklom periodu najveća površina teritorije je deminirana, ali su sanirana i brojna klizišta. Iz službe civilne zaštite ističu zadovoljstvo te dodaju da će ovim tempom na zaštiti spašavanja ljudi i materijalnih dobara svakako nastaviti i u buduće. U organizaciji Cross Cultures Project Association Copenhagen američke ambasade u Bosni i Hercegovini i liderske grupe sa područja općine Hadžići 23. februara 2013. godine u sportskoj dvorani Mirindu Pazariću održana je Mala olimpijada osnovaca za učenike sa područja općine Hadžići. Mala olimpijada osnovaca odvijala se u sklopu projekta SSP Sport škola policija, a imala je za cilj podsticanje djece na drugarstvo, zajedništvo, stvaranje novih prijateljstava, poštivanje različitosti kroz različite sportske aktivnosti zabavnog karaktera. U sklopu aktivnosti održane su i radionice za roditelje učenika. Mi smo domaćini sportskih aktivnosti koje se realiziraju u sklopu takozvani SSP aktivnosti, što podrazumijeva sinergiju i zajedničko djelovanje školskog sektora, policijskog sektora i šire lokalne društvene zajednice i naravno uz aktivnosti i pomoć sportskih radnika i trenera koji dolaze sa područja općine Hadžići. Današnja manifestacija pod nazivom Mala olimpijada osnovaca podrazumijeva razne vježbe spretnosti i okretnosti koje se realiziraju u sportskoj dvorani Mirin i podrazumijeva učešće preko 100 učenika naših osnovaca iz tri osnovne škole iz Pazarća, Hadžića i Tarčina. Današnji program zamišljen je prije svega sa jednim zabavnim takozvanim fan konceptom i moramo prije svega zahvaliti se domaćinu, to jest sportskoj dvorani Mirin, na ovakvom toplom i srdačnom dočeku. Naime, projekat se realizira uz svesrdnu pomoć Američke ambasade u Bosni i Hercegovini i danske organizacije sa predstavništvom u Sarajevu i podrazumijeva djelovanje zajedničko sa akterima koji su neposredno realizatori svih aktivnosti, a to su liderska grupa koja dolazi iz školstva, iz socijalnog sektora i iz naših sportskih klubova. Olimpijadi je prisustvovalo oko 200 učenika iz tri osnovne škole sa područja općine Hadžići. Ja sam Lejla Opta iz osnovne škole 6. mart iz Hadžića. Ovdje smo povodom druženja sa ostalim osnovcima iz Tarčina i Pazarća. Ovdje nam je divno, družimo se i upoznajemo neke nove stvari. Drago mi je da smo ovdje sa policijom i da možemo tu da budemo s njima kao prijatelji. Nije bitno ko će pobijediti, bitno je da smo svi tu, da se družimo i da se zabavljamo dobro. Sportske rekvizite i materijalna sredstva za realizaciju ovog projekta donirala je Američka ambasada u BiH u saradnji sa međunarodnom organizacijom Cross Cultures Project Association Copenhagen sa sjedištem u Sarajevu. Sva oprema ostala je u vlasništvu tri osnovne škole sa područja općine Hadžići. Poštovani gledaoci, toliko u ovom izdanju Hronike općine Hadžići. Do narednog gledanja, hvala na pažnji i doviđenja.